dobar kao dijete. E? Sad ćemo da vidimo kako to vrijedi biti dobar kao dijete. Vi ste lukovi s koji su vaša djeca odapeta kao žive strele. Ali ne tražite od njih da budu, jel de, poput vas mnogo. Nego odrasli svete, u svemu budi dobar kao dijete. Recitacija, dobar kao dijete. Aplauz! A tata stori ovdje. Crni o bijeli, žuti o crveni, svi isti, svi u zameni. Vejaki i sniki, ja bi i nani, nani. Gdje god da žive, gdje god se mole, svi treba sam da se mole. Tako bar osjećaju djeca, od njihovi srca ne postoje veća. I zato molim te, odrasli svijete, u svemu budi dobar kao dijete. Da, budi dobar kao dijete. Hvala vam, drugari.